na ovoj dionici. Pa prije svega mi je drago da smo danas ovdje. Eto, ovo je jedan u nizu projekata revitalizacije naše željeznice koje se sada u velikom obimu odvija diljem Republike Hrvatske. Važno je za reći da je nakon eto godina, ja bih to rekao, što je željeznica jednim dijelom zbog nedostatka sredstava bila po strani, došlo stvarno vrijeme za Hrvatsku željeznicu. Odvijaju se velike projekte na međunarodnim koridorima, odvija se niz projekata na regionalnim i lokalnim prugama. Posebno je važno reći da su novci osigurani, da će novac u perspektivi biti. Ovdje smo primijetili jednostavno da je pruga došla u takvu poziciju da jednostavno je njezina brzina pala na razinu koja nije održiva za prugu koja je na međunarodnom koridoru. Osigurano je gotovo 20 milijuna eura za obnovu ove dionice. Sredstva su osigurana sredstvima EIB-a i ja sam uvjeren da će to i ovaj projekat pomoći u široj koncepciji rješavanja problema pružne infrastrukture diljem Republike Hrvatske. Evo ga,